Ovaj prijenos omogućio je VWIN, broj 1 online. 24, Đorđe Čino, broj 21, Ljubovac, Amer. Gospodine Đurbuzović, uspjeli ste zadržati niz bez poraza na klupi ekipe Željezničara, danas sa remi sa ekipom Igmana u Konjicu. Upravo tako, teška utakmica, znali smo da dolazimo nezgodno protivniku, protivnik koji na svom terenu igra dobro. Ipak karakter su pokazali moji igrači i ja bi njima čestitao na ovako zasluženoj borbenosti, agilnosti, a Boga mi mogu vam reći da smo i dobro igrali. Imali smo svoje prilika, nismo iskoristili. Nama je cilj da i dalje, pored ovoga što smo ostali u Premier ligi, nam je cilj da se pomjeramo na tabeli što možemo više i bolje u interesu ovih vrijednih navijača, naših, a i samih igrača i stručnog štaba. Do kraja sezone imate gostovanje kod ekipe Zvijezde 09, zatim na domaćem terenu. Dočekujete ekipu Borca? Pa dobro, imamo još dvije utakmice, jako teške dvije utakmice. Jednu igramo protiv Zvijezde, jednu utakmicu protiv Zvijezde, drugu protiv Borca. I u tim utakmicama ćemo dati svoj maksimum. Mislim da ćemo uspjeti. Ja vjerujem u ove igrače, igrači vjeruju u nas. I evo, šta će ljepše nego ovo? Evo, imamo publiku, podršku, znači nastavit ćemo tako taj niz. Mislim da je ovo spektakularno, prekrasno, prefino. Moram im zahvaliti mojim igračima. Hvala puno, sretno. Hvala i vama. Gospodine Lezović, danas remi vaše ekipe sa ekipom Željezničara. Dosta sadržajno prvo po vrijeme, nešto slabije drugo po vrijeme.
Upravo tako, kao što ste rekli, veoma važno same utakmice bio za nas, koji su veoma bitni bodovi za samog opstanak, da što prije riješimo to, taj prvoligaški status. Što da kažem, mogu reći da je prvo poluvrijeme bilo dosta sadržajno i dobro sa naše strane, bilo je tu dosta kvalitetne igre i prilika. U prvim poluvremenu možemo biti zadovoljni, drugo poluvrijeme smo malo energetski pali, to se vidjelo na utakmici, malo smo se i nesvjesno povukli, nismo mogli da ispratimo taj dio. Željezničari, igrači su Željezničara koji su dali dosta dobru kvalitetu u tom napadačkom dijelu, stalno mijenjali taj mjeste, pravili smo malo problema, ali opet sve kad se u svemu sagledamo, ishod je i realan. U ovom trenutku imate velikih 6 bodova prednosti u odnosu na ekipu Tuzla Citya koja se nalazi u zoni ispadanja. Je li to dovoljno za ostanak u V-Win Ligi Bosne i Hercegovine? Pa ne znam, mi gledamo sebe, pokušavamo što svaku utakmicu da uđemo što kvalitetnije, odigramo i da pobijedimo, idemo po kolo. Evo sačekat ćemo ponedjeljak da vidimo kako će i oni odigrati, pa ćemo da vidjeti tablicu kako će to izgledati, sve u stanje samo kako će to izgledati na kraju. Nadam se da ćemo što prije osigurati opstanak u Premier Ligi BiH. Hvala puno, sretno. Hvala vam. Ovaj prijenos omogućio je VWin, broj 1 online.